Možda ljudi misle da mesarija nije lijep posao, da je težak, naporan, ali to više nije kao što je nekad bilo, to je danas poželjno zanimanje gdje ljudi sa osmijehom dolaze i odlaze, ne samo od nas, nego i svih drugih mesnica i tako dalje. Ovaj smjer traje 3 godine, 3 dana su škole, a 3 dana prakse, znači 2 dana tjedno i 2 subote u mjesecu za prvu i drugu godinu. U školi nam je jako zanimljivo, nisu predmeti dosadni ili nešto, znači jako je zanimljivo. Baš je ono solidno, na praksi je super, praksa je zanimljiva, obrađivanje mesa, pakiranje, to je sve super. U razredu nas ima 5 mesara, 2 su djevojke, 3 su muška. A u školu učimo isto kako održavati radno mjesto čistim i to primjenjujemo ovdje. S tim da je nama draža praksa nego škola. Praksa nam na godinu traje oko 900 sati kroz školsku godinu. Idemo 2 dana u tjednu, radni uvjeti su dosta dobri, nije naporno. Ovdje sam došao na praksu zato što sam mislio da će mi ovdje biti dobro. Malo sam se zeznuo, odlično je. Ispunili su sva moje očekivanja. Dobri su uvjeti rada. Ako negdje zapnemo pomogne nam mentori, učimo paglati, raditi smjesu za ćevape, kobase, uče nas higijeni, održavanja radnog mjesta. Praksa je plaćena na vrijeme i sve. Zadovoljni smo ovdje. Ne treba biti previše brzo, treba biti spretan, komunikativan, nasmijan. Ako neko planira raditi u mesnici, treba biti okretan. Meni su pričali drugi kako je to vrlo zanimljivo raditi, kako je lijepo na praksi, znači nije dosadno i onda sam se ja odlučila upisati. Primam stipendiju državnu, 9.000 kuna godišnje. Nije loše, tako da ima i raznih drugih stipendija, sam se ja odlučila za ovo. Samo da naglasim da ovo nije samo muško zanimanje. Znači ovo je zanimanje i za cure. Tako da nek cure puste ono što drugi govore, nije to zanimanje za cure, ovo ono. Upišite i gotovo. Nećete požaliti. Plaća je uvijek na vrijeme u mesariji, plaće su dobre za današnje prilike. Čak možemo reći da ljudi koji idu puno više u školu godinama više imaju manje plaće nego što su danas u mesariji. Odlučio sam upisati mesara zato jer doma imamo životinje, pa s tatom sam radio to od malena. Razgovarao sam sa šefom pa ću imati posao odmah nakon škole. Meni je već gazda rekao na početku ove godine da imam zajamčen posao posle škole, da ne moram brinuti da razmišljam o drugim poslu ili drugom radnom mjestu i da razmišljam da idem van iz države. Osnovni proizvod je svakog pekarstva je kruh i pecivo, od toga se polazi, to je osnovica. Međutim, mi smo stvarno proširili proizvodnju, to se je proširilo na sve segmente, ja mislim, pekarstva. To je od krosana, od krafni, od pizza, tortilja, bureka. Tu smo ko obitelj, provodimo dosta vremena zajedno. Šefica i šefovi su jako dobri, moram i njih pohvaliti. Posao je perspektivan, posao je koji donosi dobit, posao koji osigurava budućnost. Tako da mislim da poslodavac mogu savjetovati svakog učenika koji se namjerava upisati u smjer pekarstvo, da je to posao koji osigurava posao ne samo na ovim prostorima, nego gdje da ode. Učenici na praksi normalno da su tu pod nadzorom majstora. Oni dolaze već iz škole sa jednim predznanjem, sa odrađenim zaštitom na radu, tako da sanitarnim iskaznicama, tako da se oni odmah ovdje mogu kod nas uključiti u procese, ali to su postupni procesi, od onih najlakših do na kraju na 3. godini gdje oni su već praktično samostalni, gdje može stvarno odraditi proizvod od početka do završnog procesa pečenja. Praksa je bila plaćena, uglavnom sam na praksi bila ujutro stalno i sad isto radim ujutro. Praksa je trajala 3 godine i nakon prakse sam ostala tu raditi. Moj posao je da radim štapiće, krosane, lisnato, kiflice, pice, vaganje, miješanje, onda laminiranje, rezanje, pečenje. Uvjeti rada su
neusporedivo bolji u odnosu na ono kakvi su bili nekada. Tehnologija je napredovala strašno, napreduje svaki dan u bilo kojim segmentima života i društva, tako i u pekarstvu. To su novi strojevi, naročito strojevi izvana koji dolaze, koji su olakšali neopisivo posao. Vi vidite da su to mikseri, da su to laminatori, da su to prese koje su kompletno zamijenile teški ljudski rad. Sve je zanimljivo u ovom poslu, ali nama je drago kad su kupci zadovoljni s našim proizvodima i onda smo mi sretni. Plaće su, ja mislim, prosječne, ali tome se mora dodati da tu su dodaci za noćni rad, za praznike, za smjenski rad, tako da su, ja mislim, nakon svega toga one vanprosječne. Kruh je, mislim, 90% stanovništva zemlje osnovica naše prehrane, ili tako? I pekarstvo, mislim da nema kutka na zemlji gdje nećete naći posao.